Dobar dan svima. Nadam se da ste svi dobro i zdravo. Ja se zovem Leila Russell. Napisala sam pobjednički rad na Internacionalnom festivalu umjetnosti. Priča se zove Vituljak i uskoro će biti objavljena na školskoj stranici Spajalca. Ovih dana svi tražimo način kako da upotpunimo naše vrijeme. Jedna od mojih svakodnevnih aktivnosti je pisanje poezije, pa sam odlučila da pročitam jednu pjesmu koja mi je posebno draga, a zove se Pozdrav jeseni. Nejasni osjećaj melanholije me opet obuzeo te kasne jeseni. U zraku je, kao da je i jesen tužna što odlazi. Njeno remek tijelo šarenih listova, s kojim je obojila krošnje drveća, je već skoro nestalo. Obojila je listove ozarenim nijansama crvene, naranđaste i zlatne, da bi izgledao svečano u njihovom posljednjem plesu sa vjetrom. Mudri listovi su se već odavno pomirili sa svojom sudbinom. Dopustili su da ih povjetarac nježno ponese, njihajući ih lijevo-desno sve do zemlje, kao na stolici za ljuljanje, da bi ih uspavao za vječni san. I onih nekoliko tvrdoglavih listova, koji su ostali drhteći i čuvajući se za svoju granu, teške novembarske kiše su odvukle do tla. Drveće, golo i tmurno, sada je tiho plakalo, dok su hladne kapi kiše padale sa njihovih grana. Ptice koje su jednom crkutale njihovu radosnu jutarnju pjesmu, sve su otišle i sada je vladala mrtva tišina. Tu tišinu bi ponekad prerezalo čudesno grakanje vrane, koje bi se onda polako stišalo. Lokve bi se preko noći stvorile na ulicama. Pravile su igru djeci, koja bi uprkos upozorenju njihovih roditelja uzbudljivo skočila u lokvu koja uvijek izgleda priča nego što jest. Skroz bi smokli njihove šarene čiznice, ali bi im bilo suviše uzbudljivo da bi im smetalo. Kada bi neko ugulio mandarinu u školi, mirisala bi cijela učionica, a u gradu ulicama širio se miris pečenog kestena. Jeziva magla se šunjala do svakog čoška, čineći sve misterioznim i nejasnim poput sna, modro-zelenog akvarela namazanog nijansama sivih kumulusa. Nije se moglo vidjeti gdje se zemlja razdvaja od neba, koje je sada bilo oblačno i mutno. Sunce, kao da je neko pokrio bijelom maramicom, bilo je prigušeno, ali je opet obasjavalo sve čistim, bijelim, zemskim svjetlom. Dok sam gledala u nebo, razmišljala sam kako će ovo svjetlo biti sve tamnije i kako će mi sve više nedostajati tople zrake sunca koje trepere kroz šareno lišće. Hvala vam na pažnji i čuvajte se.